Pa je tu moraš imati jaja do poda. I o tome ti govorim skin in the game. Skin in the game. Uzet ću najjednostavniji primjer Joe Rogan. Lagano je trkeljati gluposti kad nemaš platformu. Niko ne prati. Lagano je s druge strane pozvati ljude, goste, i ljudi kad vide da imaš 500 pogleda, 300 pogleda i misli neće niko ni čut, nebitno. A kad imaš platformu gdje to 50 milijuna ljudi čuje mjesečno, 100 milijuna ljudi čuje mjesečno i onda izrazi svoje mišljenje, jebote, pa je tu moraš imati jaja do poda. I o tome ti govorim skin in the game. Govorim ti o tome da kad ti dođe predsjednik u podcast, da mu se ne ulizuješ. Kad ti dođe najbogatiji čovjek na svijetu u podcast, da mu se ne ulizuješ. Kad je cijeli svijet lud oko situacije sa covidom, da ti kažeš ono što misliš da je istina i pozivaš ljude koji imaju drugačije uvjerenja, ali to nije bez posljedica. Ja nakon što sam ovo snimio, ili kad meni dođe predsjednik u podcast, što ja vjerujem da će se desiti, bojim se da ću mu podilaziti, a ne želim to. Ja želim reći što ja mislim, izraziti svoje stavove i biti hrabar kako bi to mogao napraviti. I onda izaći van na cestu i doći do rizik da me neko lupi na cesti u glavu. Doći u rizik da mi neko auto razbije. Doći u rizik da mi se političari nakače na leđe. Doći u rizik da mi se mediji nakače na leđe. To znači skin in the game.